I u posljednjim sekundama prvog poluvremena zelena je povela pogodkom Andreja Vuka 1:0. Druga minuta, 1:1.
Dobitak je postigao broj 6, Nino Perić. Igrač Pregled broj 2, Ivan Pregled, dobio opomenu sutra. Dobitak je postigao broj 7, kola. Utakmica 3-1, sljedeću utakmicu se igra u Cibali 30.11. 16 sati u Vinkovcima.
Hrvatski.